Pozdrav iz Hamburga, dan broj 3, danas je 15.10.2021. Prekrasan sunčan dan, a mi se nalazimo na Rathausplacu i gledamo upravo Rathaus, odnosno zgradu općine. A u pozadini toranj Petri Kirche, odnosno toranj Svetog Petra. A Rathaus je izgrađen u neoklasicizmu, nego u neorenesansnom stilu potkraj 19. stoljeća. A današnji plan je uzeti turu brodom po rijeci Alster. Tijena, jel se raduješ vožnji brodom? Po Alster, raduješ se. Prije toga idemo još vidjeti malo, možemo li unutra ući u Rathaus. Također jedna od poznatih znamenitosti iz Hamburga, bar toranj je njegov poznat. Idemo vidjeti što se može još pogledati. Nalazimo se u predvorju Rathausa. Poznat je po svojim stepenicama. I ovo je taj jedan od ulaza. Ulaz je besplatan. I Tijana je tu sa mnom. Prevrtljivo hamburško vrijeme, sad tam kiša pada nakon 2 minute sunčanog vremena. Današnji cilj je otići voziti se brodom po fletovima koji se nalazi iza ovog mostata. Poslije toga ćemo otići pogledati Kontorviertel, odnosno trgovačka četvrt, a kiša sada sve intenzivnije počinje padat. Pa se čujemo poslije sa broda. Nalazimo se na rijeci Alster. Kupili smo kartu, 2 karte za vožnju kroz kanale za 23 eura po osobi. I ovo je naš brod. Mi sad idemo napraviti jednu turu, mislim da je 2 sata traje. Najpoznatija policijska stanica u Njemačkoj, u Hamburgu, a mi se nalazimo na Reeperbahn, Sodoma i Gomora. Najbolja party ulica u Njemačkoj. Tijana, kako ti se sviđa Reeperbahn? A tek smo došli. Ajmo dalje.
čekaj, je li sad dobro? Zanimljiva ulica.